dragi mladenci, Martina Josipe, mnogo toga u životu ima I mnogi dana koje ćemo pamtiti cijeli svoj život. Jedan od tih rijetkih dana jest upravo današnji dan. Ja, Josip, uzimam tebe, Martina, svoju ženu. I obećavam ti vjernost u dobru I u zlu, u zdravlju I bolesti. Ljubit ću te, poštovati u sve dane života svoga.